ni jednu riječ nije izrekla Kolinda Grabar-Kitarović, predsjednica Republike Hrvatske, o događajima na trgu Svetog Marka u Zagrebu, o prosvjedu hrvatskih branitelja i međusobnom sukobu sa policijom. Dakle, društvo, politika, mediji, analitičari i intelektualci, pa i svi drugi po redu pokazali su jednu vrstu nezrelosti, ili bolje rečeno, oni svi su zakazali. Zašto se prešućuju važna događanja? Na kome je onda da ocjenjuje aktualna zbivanja u zemlji gdje sve redom propada i u kojoj sve ide u krivome smjeru? Naša šefica države već u početku griješi, a takva politika nas ne ohrabruje, već nas izvodi na krivi put i košta nas. Nije dovoljno reći moja Hrvatska, već treba nešto učiniti za svoju Hrvatsku.